jedan jako važan datum, 15. februar, Međunarodni dan djece oboljele i liječene od raka, koji ćemo danas obilježiti ovdje upravo u Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, zajedno sa našim suorganizatorima, Federalnim ministarstvom zdravstva, Federalnim ministarstvom za rad i socijalnu politiku, upravo Zavodom za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine i Kliničkim centrom Univerziteta u Sarajevu. Slogan ovogodišnjeg 15. februara je jednakost za svu djecu. To je upravo poruka koju mi želimo danas sa ovog okruglog stola poslati svima javnosti, da naša djeca zaslužuju jednakost na svim nivoima, u zdravstvenoj zaštiti i u životu, u školi, u vrtiću i u cijeloj društvenoj zajednici. S druge strane, upravo u našem društvu, u našem zdravstvenom sustavu, koji je prije svega izrazito solidaran, mi moramo pomoći baš onima kojima treba više pomoći. I zbog toga je velika odgovornost kako na nevladinom sektoru, tako i na organiziranom vladinom sektoru koji djeluje sveobuhvatno i pokriva praktično sve aspekte društva. Udruga Srce za djecu oboljelu od raka radi jedan izniman, hvalevrijedan, ogroman posao, jer oni svaki dan komuniciraju i sa pacijentima, i sa roditeljima, i sa institucijama i prepoznali su probleme. I danas smo tu upravo da čujemo te probleme, da idemo afirmativno ka rješavanju tih problema. Svi zajedno možemo donijeti promjene i da trebamo slušati jedne druge, da poslušamo predstavnike pacijenata, mlade izliječene od raka, roditelje, udruženje, kako bi svi zajedno našli adekvatno rješenje u svim aspektima liječenja i puta liječenja jednog djeteta i mlade osobe nakon liječenja. Tako da mislim da smo na jednom pravo dobrom putu, da imamo dovoljno energije i znanja, imamo kočnica, ali evo svi kažu da nas nećemo kritikovati i moramo pucati svih oružja jer se borimo za život. A onda moramo razmišljati šta smo napravili u toj borbi za život i adekvatno se suočiti sa svim komplikacijama.